As a part of CALIPER project, we present an interview with a role model whose remarkable personality and achievements are very inspiring. Thank you for tuning in and enjoy watching the interview. Hvala na pitanju. Rođena sam u Zagrebu, ali sam odrasla u jednom malom mjestu Glina, koje je dosta pretrpjelo u ratu, a sada i tijekom ovog zadnjeg potresa, tako da sam djetinjstvo provela tamo i živjela sam u jednoj maloj sredini, okružena više obitelji i prijateljima iz te dječje dobi i tako. Znači, to je jedno mjesto gdje nije bilo puno prilika, puno mjesta gdje možeš ići na sport, gdje se možeš baviti različitim aktivnostima, ali onda sam bavila se onime čime sam se mogla baviti, u tim uvjetima. Tako da, svirala sam klavir, to mi je bila velika preokupacija od vrlo rane dobi. Isto sam učila jezike, tako da netko ne bi mogao čak ni iz toga što sam radila zaključiti da ću poći u smjeru nekakve tehničke karijere. Isto sam išla u jednu literarnu sekciju, pisala sam nešto u osnovnoj školi, tako da sam više naginjala prema nekim možda društvenim ili nekoj više umjetnosti tada nego nečim drugom. To su bile neke sretna vremena, znate, kad nemate puno briga i tako. Da, nešto sam već na tu temu i rekla prije. Dakle, zapravo u školi sam bila dosta svestrana, nisam imala većih problema u školi, ali sam imala te neke izvanškolske aktivnosti, bavila sam se tom glazbom. To me zaokupljalo dosta i nešto sam i pisala malo u literarnoj sekciji. Tako da, matematiku sam isto uvijek voljela, to mi je isto uvijek išlo. Ništa posebno. Da, i naravno, isto i to poznavanje jezika mogu reći da mi je prilično dobro došlo, jer je za ovaj posao koji radim dosta važno da poznajete jezike, da se možete sporazumijevati posebno na engleskom jeziku, ali dobro znati i druge neke jezike. Naprimjer, isto znanje njemačkog jezika mi je pomoglo da odem na jednu stipendiju pa sam mogla jedno vrijeme provesti u Beču i raditi na institutu u Beču. Tako da mi je to isto otvorilo neki vrat na način i vrata prema usavršavanju u inozemstvu. Pa ja bih rekla da su moji uzori u djetinjstvu bili moji profesori, školski nastavnici koji su davali maksimum od sebe tijekom tog školskog perioda. Dakle, neki su stvarno bili jako motivirani i jako puno su ulagali, voljeli su taj posao, voljeli su raditi s djecom i voljeli su djecu motivirati. Mislim da je to prije svega najvažnije, da je nastavnik dobar motivator i da zna osluškivati to bilo djece, da je njihov puls, što njih intrigira, što ih muči, da im zna na ispravan način isto tako pristupiti. Tako smo mi imali jednu izvrsnu profesoricu iz hrvatskog, nastavnicu iz hrvatskog jezika u osnovnoj školi, koja nas je uvijek znala motivirati. Uvijek nam je, znači, kad smo analizirali pjesme, ona uvijek postavljala pitanja da od nas dobije odgovor. Znači, nije ona nama govorila unaprijed što treba biti, kako treba biti, nego ona od nas tražila da mi izvlačimo tu nekakve pouke, tako da i danas je se sa veseljem sjećala. Pa evo, možda je to bio isto i prelazak u srednju školu, jer sam prešla u srednju školu koja je bila orijentirana prema više prema matematici, prema fizici. Onda sam završila na kraju i u Zagrebu, zapravo MIOC, i tu su bili isto izvrsni profesori iz matematike i fizike i pronašla sam se nekako u tom novom okruženju. Tako da, nekako je možda taj moj tehnički mozak
pragmatični pobjedio, evo, ipak na kraju. To je jedno teško pitanje zapravo. Posao sveučilišnog profesora je dosta kompleksan, zahtjevan jer je slojevit i obuhvaća različite zapravo djelatnosti. Jedna je ta koja je odnos sa studentima, predavanja, isto mentorski rad sa studentima, što mene isto jako veseli. A s druge strane isto taj istraživački rad koji je jako isto zahtjevan, koji puno traži, pogotovo s obzirom na danas tu konkurenciju koja je iznimna. Tako da imamo puno aspekata vezanih isto uz istraživanje i provedbu projekata, gdje nas projekti jako isto troše, zahtijevaju puno vremena, jer su nam i izvor za nekakvo financiranje i provođenje istraživačkog rada. Tako da, kažem, imamo na puno frontova, tako kažem, moramo se boriti sa okruženjem u kojem jesmo i prilagoditi se naravno tome, a onda i pronaći nešto što nas što nam je intrigantno, što želimo riješiti, nekakve zanimljive probleme, što bismo htjeli promijeniti. Tako da, evo, čime sam najzadovoljnija, time da mogu upravljati na neki način svojim interesima i ono što želim raditi u okviru tih projekata. Znači da imam tu određenu slobodu da ipak odaberem što želim raditi, a što i ne želim raditi. Dakle, to je svakako jedan veliki plus. A vrlo, vrlo rado radim i sa mladim studentima koji su uvijek izvor motivacije i koji uvijek daju nešto nazad, ti njima nešto daš, tako da ja mislim da je to neka dvosmjerna komunikacija. Mislim da je za moju karijeru bilo značajno to što sam, recimo, na poslijedoktorskom studiju boravila na EPFL-u u Švicarskoj, u Lozani, što je jedno izvrsno sveučilište, izvrsno okruženje istraživačko, gdje sam radila godinu i pol dana na zanimljivim projektima, sa zanimljivim ljudima, vrlo sposobnim, vrlo isto inspirativno, baš okruženje za istraživanje. Tako da mi je to bio na neki način isto možda čak i nekakva odskočna daska u karijeri, da vidiš kako je, ali da onda isto shvatiš i usporediš u kakvom okruženju ovdje radiš i da nije to sad toliko drugačije nego tamo. Je nešto drugačije, ali razumijete, nismo mi sad u nekakvom baš počinjenom odnosu ili da ne možemo raditi neka istraživanja ili postići neke rezultate koji su relevantni na evropskom i svjetskom nivou. Tako da, ja mislim da mi je to bilo važno kao jedan aspekt isto usvajanja novih znanja, ali i za nekakav networking, isto upoznavanje istraživača i tako. Je li aspekt spola bio uključen u tu činjenicu da sam bila tamo na mjestu poslije doktoranda? Pa iskreno govoreći, to mi je bio plus. To sam saznala tek nakon, zbog toga što je na EPFL-u isto postojao, znači oni isto žele određene statistike prilagoditi, da imaju i značajan broj žena i studentica, i usmjereni su isto, imali su već tada, to je bilo 2005. 2006. godine, su imali program usmjeren prema školskoj djeci i djevojčicama koje su dolazile u posjet na EPFL. Pa evo, možda je to još bio nekakav jedan plus, ali vjerujem da nije bio odlučujući da me prime na to mjesto poslije doktoranda. Evo, to je što znam.
Pa evo, vodim jednu zanimljivu istraživačku grupu, bavimo se tim razvojem praktičnih rješenja koja umrežavaju uređaje, stvari iz okoliša i trenutno radimo na jednom projektu u području poljoprivrede gdje bismo htjeli isto pratiti usjeve u stvarnom vremenu, na taj način poboljšati onaj krajnji proizvod, sam produkt s polja, a isto tako možemo očekivati da će u budućnosti biti veliki problem vezan uz klimatske promjene koji će onda utjecati sigurno na proizvodnju hrane, a pokazalo se da ovakvi pristupi koji su data driven i gdje se koriste senzori za nadgledanje polja, da oni mogu dati dobre rezultate i povećati prinose. Pa evo, veselim se tome što uvijek radimo na nekakvim projektima koje su praktične prirode, koje imaju utjecaj i na običnog čovjeka. Radili smo rješenja u području pametnih gradova. Tako nešto me intrigira i to me veseli, baš raditi na praktičnim rješenjima i za poljoprivrednike, a i za građane. A sad, što je najizazovnije? Pa izazovno je to što morate voditi računa o svemu. Morate voditi računa, dakle, o financiranju za istraživače koji su u vašem laboratoriju i naravno, to ne radim ja sama, imam isto izvrsne suradnike i druge profesore sa FER-a koji su isto uključeni u rad laboratorija. Bez njih ja to stvarno ne bih mogla ni na koji način sama raditi. Tako da, u toj suradnji najviše moramo voditi računa baš o tome da, ne znam, osiguramo financiranje za naše istraživače, jer naši istraživači su financirani iz različitih projekata i sad vi se natječete, nikad ne znate kako ćete proći na nekom natječaju, pogotovo na ovim europskim natječajima. Nekad imate malo više sreće, nekad uopće nemate sreće. Tako da je teško isto u kontinuitetu osigurati financiranje za te mlade ljude, da je to financiranje za 4-5 godina unutar kojih se očekuje da bi mladi čovjek mogao završiti doktorski studij. Tako da, to ja bih rekla najizazovnije, dakle, osigurati kontinuirano financiranje i jedno okruženje gdje za tog čovjeka ćete osigurati financiranje i za svu potrebnu opremu računalnu, mikroračunalnu koja mu je potrebna za istraživanje, da može isto tako putovati, ići na konferencije. Nadamo se da će ovo situacija s koronom se promijeniti, jer je to isto tako bitno za nekakvu razmjenu iskustava. Tako da, moramo se boriti s time da stvarno osiguramo financiranje za istraživanje i za mlade ljude na fakultetu. To sam naučila od svojih, iskreno govoreći, od svojih profesora. Znači, nije sad da ja sam izmislila nešto novo, nego nastavljam i gledam njih kako su se oni odnosili prema meni, kako su se oni o meni brinuli tijekom mog razvoja, tijekom karijere, jer sigurno na ovom mjestu ne bi bila da nisam imala izuzetne profesore, mentore za vrijeme studija, za vrijeme doktorata. Na isti način su se oni odnosili prema meni, pa sam ja isto, osjećam isto tu odgovornost i znam da bez mladih ljudi zapravo ne možete ni postići nekakve rezultate. Dakle, jedan profesor sam za sebe, zatvoren u četiri zida, bez jednog istraživačkog tima, danas u današnjim uvjetima, teško baš može nešto revolucionarno postići ili postići nešto što će ostaviti bar nekakav utjecaj i lokalno, a možda i šire. Pa iskreno govoreći, Nisam baš, s obzirom da sam imala tu sreću da sam radila uvijek sa ljudima na FER-u koji su otvoreni, koje mislim, surađujemo bez obzira na spol. Svi smo različiti, različitih smo osobina, uvijek nastojimo izvući najbolje od svakoga od nas. Tako da, iskreno govoreći, nisam. Ne, niti tijekom studija na FER-u, a evo niti tijekom ovog rada na FER-u, imala sam
baš stvarno sreću da sam surađivala uvijek sa tako baš dragim ljudima. I imala sam sreću, sad jedan sam vodila, bila sam tehnički voditelj jednog evropskog projekta gdje je bilo dosta opet muškaraca, ali bilo je i žena uključenih u taj projekt. Stvarno ne mogu reći da mogu, da je bilo bilo kakvih tema vezanih uz rodne probleme. Ne. Pa ovo je vrlo teško pitanje, kako se nositi s takvim problemom. Kažem, ja ga osobno nisam doživjela srećom, tako da ne znam što bih savjetovala. Ja se nadam da u budućnosti zapravo će takva situacija biti sve manje i manje, jer i djeca su više educirana na način da prihvaćaju rodnu ravnopravnost kao nešto što je normalno. Tako da se ja nadam da takvih situacija će u budućnosti biti sve manje i da ih uopće zapravo vjerojatno neće ni biti. Ja sam naučila da je ljude teško mijenjati. Znači, teško je ljude mijenjati. Pa neki ljudi, ako imaju određena stajališta i ponašaju se na određeni način, teško je to promijeniti. Zapravo se vi na neki način trebate nečemu prilagoditi ili se boriti protiv toga ili se maknuti od toga. Ja ne znam više što bi bilo drugo moguće. Ali u svakom slučaju nadam se da takvih situacija će biti puno manje u nekoj budućnosti. Ja mislim da je tehnologija i informacijsko-komunikacijska tehnologija isto tako neovisna od spolu. Računala, mobitele, umrežene uređaje mogu koristiti i žene, muškarci, danas ih koriste i djece, tako da mislim da sama tehnologija kao takva nije na neki način korištenje te tehnologije i razvoj rješenja nije ni na koji način uvjetovano spolom. Danas imamo veliki broj isto djevojaka koje su programeri. Kod mene je diplomiralo isto barem jedna četvrtina studentica i uspješno su završila diplomski rad i danas su po cijelom svijetu imaju uspješne karijere, ne samo one, isto tako i imala sam i muške naravno studente kojima sam isto vrlo ponosna njihovim svim uspjesima, tako da ne bih rekla da je područje ove tehnologije uopće uvjetovano na neki način spolom. Ono što sam vidjela nedavno kroz jedan projekt koji pratim u području je poljoprivrede je da baš su tražili na neki način inspirativne priče, dakle, žena koje su u području poljoprivrede. Sad, kako to nije moje bazično područje, ja sad ne mogu o tome previše suditi, ali isto je bilo pitanje jedno usmjereno u tome da su isto radili istraživanje u području poljoprivrede, gdje su onda, ne znam, žene se bave poljoprivredom ili razvijaju nekakva specifična rješenja za pametnu poljoprivredu, a da su žene. Samo to je zadnje što sam vidjela. A evo, ne znam, ništa posebno. Samo kažem, možda jedna zadnja rečenica da stvarno u području tehnike, informacijske i komunikacijske tehnologije ne bi trebalo i ne postoji uopće nikakav razlog za neravnopravnost spolova ili to je jedno područje u kome imamo uspješne i žene, imamo i uspješne muškarce i studente uspješne u tom području, tako da i veliki broj studenata koji je i završio i studentica koje su završile FER imaju isto tako uspješne karijere, tako da ne vidim uopće razloga za bilo kakvu rodnu neravnopravnost
osoba spola i da, to je za, mislim da po tom pitanju uopće ne bi trebalo vidjeti nekakve razlike između spolova. Tako je. Neka posjete fair i neka vide isto tako koji broj studentica studira na fairu, a isto tako i uspješnih studenata i oni zajednički usvajaju nova znanja, odrastaju i nastaju izvrsni inženjeri. Nakon toga.